Što znači po šijama ih udarajte u Kuranu? U Suri 47.4 bosanski prevod Kurana ima zakamuflirani termin po šijama ih udarajte, što bi netko mogao shvatiti da se time nekoga za disciplinu udari poput starijeg djeteta kada je nemirno. No o čemu se zapravo radi? U izvornom arapskom po šijama ih udarajte označava udarac na smrt da se nekome odreže glava. Evo dokaza o tome. Besin Korkut, licemjerni prevoditelj Kurana na bosanski, je tekst naveo ovako. Kad se u borbi s nevjernicima sretnete, po šijama ih udarajte, sve dok ih ne oslabite. Udarac po šijama tu se može svakako shvatiti. No najpoznatiji svjetski engleski prevod Kurana, Sahih International, pokazuje koliko je Besin Korkut bio licemjeran. Oni prevode otvoreno udarite ih po vratovima dok ih niste pobili. Ostali prevodi Kurana na engleski također otkrivaju da udaranje po vratu označava njegovo odsjecanje. To svjedoče prevodi Piktala, Jusuf Alija, Šakira, Mosinkhana, a možda i najotvorenije Muhammada Sarvara koji rabi jednostavan termin odrežite im glave. Da je Besink Orkut svjesno prevario bošnjake i namjerno preveo Kuran da zvuči miroljubljivije nego što jest, svjedoče i sahih hadisi. Svi oni imaju zajedničko objašnjenje da udaranje po šijama znači njihovo odsjecanje i označava čovjekovo ubijanje. To govore sljedeći hadisi. Sahih Buhari 6868 Sahih Buhari 7077 Sahih Buhari 7079 Sahih Buhari 7080 Sahih Muslim 2771 Sahih Muslim 2924b Sunan An Nasa'i 4023 Sunan Ibn Majah 2572 Sunan Ibn Majah 2608 i mnogi drugi Muslimani vole reći da je prema Kuranu Muhammed najljepši primjer i da je Kuran uputa za čitavo čovečanstvo. Budući da imaju te dvije tvrdnje, onda se ove akcije ne mogu odnositi samo na prošlost, ovisno o kontekstu vremena, nego bi se muslimani trebali zalagati za njih i danas. Naravno, kao kršćani moramo reći da je ovo potpuno zabludno i da to nitko ne bi trebao činiti. Neki muslimani bi mogli reći da tamo gdje šerijat nije implementiran, da se tamo ovo ne može sprovoditi. No to je poprilično loša apologetika, budući da ako šerijat nije uveden, to ne sprječava muslimane danas da ne piju alkohol i ne kockaju u nešerijatskim zemljama. To je muslimanima lakše raditi, pa to rade, to jest toga se drže. Radi se jednostavno o lakšem odabiru i toga da muslimani ne žele činiti ove prakse, iako je njih otvoreno činio i naučavao njihov poslanik Muhamed, mi kršćani ne želimo i ne mislimo da bitko bi treba činiti ove stvari. Ovime samo pokazujemo dvoličnost islamskih teologa i prevoditelja i ogromnu zabludu koju islam nosi. Isus Krist je put, istina i život. Obratite se njemu koji daje život. Boži blagoslov.